Poštovani gledatelji, dobra večer i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Osvrt. Arheološki muzej, edukativni program, religijska baština, nove generacije, sve to zajedno čini današnju temu razgovora. Gosti su ravnatelj Arheološkog muzeja u Splitu, gospodin Ante Jurčević. Dobra večer i dobrodošli. Dobra večer, hvala na pozivu. I kustos, gospodin Luka Donadini. Dobra večer i dobrodošli. Dobra večer i hvala na pozivu. Evo, naravno, edukativni program u susret sudami. To je jedna priča, jedan program kojeg je osmislio Arheološki muzej, a evo, znamo i sami, najstarija je to muzejska ustanova u Hrvatskoj. Pa, gospodine Jurčević, o kakvom se to programu radi? Zainteresirali ste samu javnost. Hvala, još jednom hvala na pozivu. Radi se o nastavku sustavnog programa edukacije Arheološkog muzeja koji već provodimo 3 godine. Uh-huh. U susret sudami je zapravo jedan prikladni edukativni program, vezan je naravno uz obilježavanje godišnjice smrti naših zaštitnika, solinskih mučenika Svetog Dujma i Svetog Anastazija. I zapravo taj arheološki muzej je proveo arheološka istraživanja na ovim najznačajnijim lokalitetima vezanih uz kult solinskih mučenika. Na manastirinama su sahranjen Sveti Dujam, njegov nećak biskup Prim, na drugom, jednom velikom i značajnom starokršćanskom lokalitetu sahranjeno su 4 pretorijanca Dioklecijanova i svećenik Asterije, to je lokalitet Kapljuć, i na trećem Anastazije su zaštitnik grada Splita na Marusincu. Zapravo solinski mučenici pogubljeni su za vrijeme posljednjeg progona kršćana i mi na istočnom Jadranu, odnosno u današnjoj Hrvatskoj, imamo tu čast i tu predaj privilegij da u našoj neposrednoj blizini imamo i grobove mučenika koji su potvrđeni, znači, povijesnim izvorima, arheološkim nalazima i imamo konzervirane i prezentirane te lokalitete. I sad ono što nedostaje, to je zapravo ta poveznica koja je recimo malo nezahvalna i teško ju je nekad i prihvatiti kao stvarnu činjenicu, a to je da u susret Sudamiji ili samo Sudamiju imamo 30-40 tisuća ljudi u procesiji, a na grob Svetog Dujma koji se nalazi u Saloni ne dođe ni 200 ljudi. Zapravo cilj je cijelu tu priču približiti javnosti, da ipak znamo više o detaljima naše religijske baštine. Salona, Split, toliko toga još je neizrečeno, zapravo poznato, ali jednostavno dovoljno detalja ne znamo iako živimo ovdje. Pa evo, gospodine Donadini, na terenu kako to doista izgleda? U samom ovom edukativnom programu vjeroučitelji su imali priliku saznati nešto više da mogu svo to znanje približiti samim učenicima. Pa kako njima prvo objasniti da bi oni naravno kvalitetno na to mogli novim generacijama prenijeti? Pa, dakle, da bi općenito prenijeli neko povijesno znanje na posjetitelje, pa bili oni predškolci, osnovnoškolci, ma čak bili oni odrasli, trebate uvijek imati prilagođeno vodstvo i naravno prilagođeno dobi i kognitivnim kapacitetima, ali trebate naravno imati još nešto uz to vodstvo. Mi imamo prezentirane lokalitete, mi također imamo unutar naših edukativnih programa, imamo i razne radionice na koje učenici mogu dolaziti, dakle to su radionice detektivske naravi, likovno-kreativne i slično, tako da kad nama dođe neki razred ili predškolci, oni uvijek mogu zapravo sudjelovati, dakle, saznat nešto o muzeju kroz vodstvo, evo tako upoznat povijest i onda kasnije primijeniti to svoje znanje tijekom baš aktivnosti. Dakle, ono, od njih se zahtjeva uključivanje, ono, umno, kritičko rasuđivanje, jako zvuči, malo izlizan pojam, ali stvarno kroz aktivnost, kroz zadatak, čovjek se mora aktivirati i tako zapravo postoji
postiže to znanje. A što se tiče programa Ususret Sudami, svi dakle naši posjetitelji, a ovaj program je izravno zapravo usmjeren prema vjeroučiteljima i učenicima vjeronauka. Dakle, oni kada dođu sudjelovati u taj program, oni mogu zapravo posjetiti i arheološki muzej i lokalitet u Saloni i na posljedku, da cijela slika bude zaokružena. Oni dolaze i do katedrale Svetog Dujma, do riznice Splitske katedrale i tamo zapravo imaju, a moram reći tako, sveobuhvatan put od muzeja, dakle od te arheološke baštine, pa preko naših lokaliteta koji svjedoče o toj kršćanskoj zajednici i njezinim članovima i na posljedku do razvoja i baštine Splitske nadbiskupije, odnosno crkve koja nastaje iz te salonitanske i salonitanske baštine. Cijela povijesna tura. Da. Evo, gospodine Jurčeviću, kakvi su mi to zapravo čuvari tradicije? I kada dođe proslava Svetoga Duje zaštitnika grada Splita, jesmo li mi zapravo i uspjeli do dana današnjeg sačuvati tu tradiciju? U jednu ruku jesmo, formalno i deklarativno. S druge strane, mi imamo tu tako bogatu povijest i prošlost sačuvanu i materijalnu i nematerijalnu, recimo u Saloni. Mi Salone baštinimo naše sve kulturne, vjerske i nacionalne vrijednosti. Zapravo mi znamo da se na istočnom Jadranu Salona je bila najveći urbani centar, razvoj znači urbanog grada, urbane sredine. Za razvoj svih komunikacija vežu se uz Salonu. Da ne govorimo o ovim osnovnim građevinskim objektima, infrastrukturi, javnim objektima poput teatra, amfiteatra i tako dalje. Osim toga, na području Salone formirali su se prve kršćanske zajednice. To je ono zapravo vezano u susret Sudam i za Sveti Dujam, koji je mučen 10. travnja i pogubljen 304. godine. Sahranjen je na manastirinama u jednoj grobnici koja je sad nedavno obnovljena, restaurirana u zajedno suradnji sa Splitsko-dalmatinskom županijom. Kosti njegove prenešene su u Rim 641. godine. Papa Ivan IV. Dalmatinac je zapravo nakon prodora Avara i Slavena je poslao opata Martina da otkupi od tih pogana kosti mučenika i prenese ih u Lateransku baziliku. U toj bazilici nalaze se i mozaici kojim s prikazima salonitanskih mučenika. S druge strane, postoji i ova lokalna tradicija, jer je dokazano da su kosti u Lateran nisu prenesene sve kosti mučenika, nego da su vrlo vjerojatno dio tih kostiju preneseni u Splitsku katedralu. Tako da što se tiče tog kršćanskog izvornog kulta, znači oko groba mučenika na manastirinama recimo Svetog Dujma, formiralo se kršćansko groblje. Iznad tog groblja izgrađena je bazilika koja je kasnije ponovo obnovljena. Znači formiranje kultnog mjesta, kršćanskog kultnog mjesta, mi ga imamo toliko dobro sačuvano da je to školski primjer, ogledni primjer razvoja jednog kultnog kršćanskog mjesta. Isto tako toga je bio svjestan don Frane Bulić, koji je organizirao prvi starokršćanski kongres 1894. godine. I svi ti ugledni znanstvenici koji su došli prvi put i kasnije u Salonu svjesni su toga. Zapravo mi baštinimo nešto toliko unikatno i toliko vjerno i toliko vjerodostojno da se moramo na neki način reorganizirati cijeli taj sustav edukacije, prilagoditi svim dobnim skupinama, ovo što je Luka rekao, isto tako u suradnji sa Agencijom za odgoj i obrazovanje, sa gospođom Sabinom Marunčić, sa predstojnicom katehetskog ureda, gospođom Jadrankom Garmaz, sa ovim pročelnikom odjela za kulturu i šport, gospodinom Antom Radovčićem iz Splitsko-dalmatinske županije, kojim se ovim putem posebno zahvaljujem, jer on je zapravo jedan pokretač i realizator gotovo svih naših ideja. I isto tako na kraju gospođi Ani Bulas,
koja je voditeljica riznice Splitske katedrale, koja je na neki način se uključila i zaokružila cijelu ovu priču. Dakle, iz arheološkog muzeja u kojem se nalaze nalazi, prvi nalazi sa tih svih starokršćanskih lokaliteta i salone, počinje ta tura edukativna, onda idemo jednim panoramskim autobusom do salone, obilazimo te tri bazilike. Mm-hmm. Koliko se to skupa sati? 3 do 4 sata. I zapravo ovo je edukacija za vjeroučitelje, nakon toga slijede edukacija, odnosno vjeroučitelj će do svih svojih, oko 200 vjeroučitelja sudjeluju u ovoj edukaciji, nakon toga vjeroučitelji kroz van učioničke aktivnosti dovode djecu iz cijele Splitsko-dalmatinske županije. Nastojat ćemo im osigurati besplatan prijevoz iz županija i lokalna samouprava, mi ćemo vodstvo u muzeju i saloni, a gospođa Ana će na u riznici i katedrali svoj dio isto odraditi besplatno. Znači, cilj je kroz jednu besplatnu edukaciju ponovo uvesti naše mlade nasljednike u tu tradiciju. Okupili se jedan vrijedan tim i zato su na kraju ovakvi rezultati i ovakve ideje na djelu. Evo, gospodine Donadini, taj kontakt s mladima, sami učenici, njih možda čak i nije teško zainteresirati. Jer evo, recimo, sami kameni natpisi izvađeni iz zvonika katedrale Svetoga Dujma. Sve to na prvi pogled itekako privlači, tako da treba samo tu priču nekako servirati, da to tako kažemo, jer oni će itekako zagristi za sve ovo što ih okružuje, a to je vezano za njihov grad. Pa je, oni su već i upućeni u sadržaje, evo posebice što se tiče starokršćanskih sadržaja, oni su već na neki način upućeni to kroz svoju kulturu koju oni žive u ovom gradu. A što se tiče svih ostalih, ostale arheološke baštine koje imamo u muzeju, to je zapravo baština koja potječe iz jednog živog grada koji se razvija u živom krajoliku i njihovo društvo je bilo vrlo slično našem. Tako da oni zapravo mogu uočavati segmente tog društva i zapravo ga kontekstualizirati, povezivati sa svojim životom, a na posljedku istražujući to društvo, oni mogu razviti brojne zapravo vještine i kod rasuđivanja i kod logičkog zapravo analiziranja. Tako da ima tu, oni se lako mogu povezati s tim sadržajima, posebice još ako imaju nekakvu aktivnost poput neke radionice, gdje oni mogu i primijeniti kasnije to znanje. Tako da, a i na kraju krajeva cijela ta građa, ona je izrazito vizualna. Tako da sve tu dostupno i sve karakteristike su ono odmah ispred njih, tako da jedino što treba imati je eto baš prilagođen narativ vodstva za svaku od tih skupina koje dolaze, jer jednostavno ono ne možeš govoriti nekome nešto što ne razumije. A neki detalji cijele te povijesne ture, što je vama osobno bilo najzanimljivije i jedva ste možda čekali da to na neki svoj način, svojstven način približite novim generacijama? E, to je sada već, mislim, dosta mi je stvari zanimljivo. Aha. I sam je baš teško iskreno izdvojiti nešto posebno. Možda mi je najzanimljiviji... Evo, imam osjećaj da sve o Don Frani Buliću znamo, a je li doista, evo, u toj povijesnoj turi ipak nešto još istaknuto da je široj javnosti nepoznato. Itekako važna povijesna ličnost, ne samo za područje grada Solina. Da, Don Frani Bulić zapravo, kada dolazite u salon, kada dolazite u muzej, vi imate privilegiju zapravo doći na mjesto koje je nastalo baš zalaganjem Don Frane Bulića. Uh-huh. Ali kad kažemo zalaganje, to može biti čak prednostana riječ, jer je on doslovno treba zaštititi baštinu, uputiti ljude na čijoj zemlji se ta baština nalazila i onda primijeniti razne metode zapravo i razne metode da se odupre njihovim nekim uvjetima, a i opet da im ukaže, aha, ovo je baština, ovo moramo sačuvati, jer Don Fraj Bulić djeluje u vrijeme kada, primjerice, imate jedan lokalitet dole puta Metkovića, mm-hmm, gdje se prodaje zapravo glava carice Livije za šešir. I to je doba otprilike u kojem živi Don Fraj Bulić i to je doba u kojem on treba rasvijetliti ljudima, aha, to moramo sačuvati. Tako da zapravo ta, ajmo reći, neko poslanje, ajmo reći, mm-hmm, tako, da se sačuva baština, to traje i do dan danas. Tako da
ko dođe u salonu, on može i od našeg kustosa gospodina Nina Švonje i takako saznat o djelovanju Don Frane Bulića, a može i kroz vodstvo uputice i vidjeti koje su to bile taktike i strategije da se sačuva baština. Da, evo, tko dođe u salon, neće ostati ravnodušan, u to smo sigurni. Gospodine Jurčeviću, vama osobno od cijele te povijesne ture, Don Frane Bulić, katedrala, riznica, Tuskulum, svi ti detalji, što biste možda vi izdvojili? Jedna fascinantna energija koju je imao Don Frane Bulić. Ja dolazim iz Muzeja Hrvatskih arheoloških spomenika. Tamo sam radio 15 godina i prije 3 godine postao sam ravnatelj arheološkog muzeja. To vam je u našem arheološkom svijetu kao transfer iz Dinama u Hajduka ili obrnuto. Turbulentno znači. Da, tako je. Ja sam idealizirao lik i djelo Fra Luje Maruna, koji je jednog izrazito pozitivnog i svestranog svećenika i arheologa, isto kao što je Don Frane Bulić bio. Međutim, Don Franine sposobnosti bile su puno veće. Osim što je bio diplomirani arheolog, on je bio i konzervator i bio je ravnatelj jednog velike i ugledne ustanove. I njemu je bilo puno lakše organizirati svoj rad u saloni u jednom urbanom okruženju nego Fra Luji Marunu. Ali ono što je Don Frane Bulić ostavio iza sebe, nakon što je gotovo 40 godina bio ravnatelj arheološkog muzeja, ali ujedno i skoro jedini djelatnik u tom muzeju, to je neshvatljivo nama danas, koji uz sve mogućnosti napredne tehnike, tehnologije, u sva sredstva koja imamo, mi ne možemo doći na razinu koju je on ostavio nama sve ove spomenike u saloni. To je jedna neizmjerna zahvalnost i taj grob koji se nalazi na ulazu u salonu je stvarno jedna primjerena pozicija za sahranu Don Frane Bulića, jer njega neizmjerna vrijednost je njegova u našoj njegova istraživačka i ovo što je Luka rekao, nekakva socijalna svijest o tome kako to sve uklopiti u jedan kontekst vremena i prostora u kojem je on djelovao. Tako što se tiče toga, ono što bi još, ako smo pri kraju emisije, ne znam, mogao reći, a to je da smo mi prošle godine zapravo taj projekt cijelo životne edukacije koju provodi Arheološki muzej vezana je uz rad u saloni, Visu i u Arheološkom muzeju. Prošle godine odlične rezultate i potpisali smo dva vrlo značajna ugovora sa osnivačima osnovnih škola, Splitsko-dalmatinskom županijom, koja je osnivač 68 osnovnih škola u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Potpisali smo ugovor o suradnji. Splitsko-dalmatinska županija je na sebe preuzela odgovornost i odnosno organizaciju i prijevoz svih učenika koji su zainteresirani za izvan učioničke aktivnosti i rad u muzeju i u saloni, a grad Split, koji je osnivač 28 i 29 osnovnih škola, isto tako je preuzeo istu tu odgovornost. Ja ovim putem pozivam i ravnatelje i profesore povijesti, profesore likovnog, profesore vjeronauka i sve profesore koji su zainteresirani iz tih škola, da zapravo imaju mogućnost organizacije rada van učioničkih djelatnosti u saloni, u muzeju ili u Visu. Mi imamo priručnu zbirku i u Visu koje djeluje Arheološki muzej, tako da možemo i tamo organizirati sve te edukativne i radionice ili vodstva ukoliko su zainteresirani. Znači, gotovo besplatno. I prošle godine kroz ove radionice prošle je oko 3000 učenika. Tako da mislim da je to jedan jako dobar rezultat s obzirom da smo prije toga imali jako, što zbog korone, a i zbog drugih nekih razloga nismo imali tako veliku suradnju sa djecom. Ono što je eto važno naglasiti u cijeloj ovoj priči da Arheološki muzej ide u smjeru edukativnih programa. I evo poziv je tu kao što ste istaknuli i sada naravno sami ste ovim pojmom edukacija potaknuli i sljedeće pitanje, kako se inače naša emisija bavi temom ravnopravnosti u društvu, pa što kažete evo iz svega ovoga vidimo i sami da okupljate mlade ljude, da zapravo nastojite kroz svoj angažman i radite kako okupiti jedan vrijedan tim
a mahom i čine ovako mladi ljudi. Tako da, ili ste ovako otkrili recept, već ste vidjeli neke rezultate do sada i kako ta tema ravnopravnosti u vašem muzeju funkcionira? Djevojke, momci, pa koga je više? Apsolutna ravnopravnost. Ono što je, recimo, mi imamo jedan pristup mladim ljudima. Znači, mi smo Arheološki muzej potpisao ugovore o suradnji sa 5 sveučilišta u Republici Hrvatskoj, a kao nastavne baze imamo ugovor sa Filozofskim fakultetom, sa Umjetničkom akademijom, tako da ti studenti tih ustanova mogu besplatno ulaziti u muzej, raditi različite projekte, a isto tako imamo volonterske aktivnosti i imamo dobar odaziv volontera. Na neki način to je nekakav filter. Onaj koji je voljan volontirati neko vrijeme u muzeju, on ima tu nekakvu strast i ljubav prema materijalnoj, nematerijalnoj baštini, prema tom prostoru, on na neki način treba ga samo pustiti i usmjeriti ga minimalno. On se već obrazuje i pratiti njegov rad i dati mu poticaj kad mu je potreban. Nakon toga dolazi, naravno, niko od nas nije, svi mi živimo od nekakvih novaca, tako treba, i onda se uključuje kao vanjski suradnik na različite načine, ili kao preko student servisa ili preko različitih ugovora, i na neki način nastavljamo suradnju. Tako da već imamo dosta veliku bazu naših vanjskih suradnika za sve ove aktivnosti. Evo, ja ih ovim putem ponovo pozivam da se jave na naše mailove i da se uključe u rad muzeja. Ono što je najvažnije, mi smo javna ustanova i trebali bi biti servis građanima. I ono što je Arheološki muzej bio, Arheološki muzej nije stranac u ovome gradu, on je nacionalna ustanova, on je, niti je stranac u Solinu, ni u Visu. Mi smo tu već 200 godina i oni koji su bili prije nas provodili su različite edukativne projekte i nekad smanje, nekad više uspjeha, ali ono što je važno, mi čuvamo tu baštinu. Evo, ja pozivam sve građane grada Splita i ovo je ususret Sudami, ćemo kasnije i komercijalizirati sa vrlo simboličnim iznosom, organizirat ćemo posjet i autobuse iz Splita u Salonu. To ćete biti informirani putem ovih naših medija preko vas i vas isto pozivam na jedan izlet edukativni uskoro. Koji tek slijedi, a to ćemo tako zapravo sad i u sljedećem pitanju otkriti. Da još jednom naglasim, znači, poziv je tu kada je tako očuvanje kulturno-povijesne baštine u tako pitanju, znači i djevojke i momci slobodno se javiti Arheološkom tako muzeju. I za sam kraj, kao što sam rekla, taj program se još ne zaustavlja. Datumi sljedeći i ono možda isto tako možete o svom, gospodine Donadini, završnom odgovoru kazati i možda potvrditi izjavu svetog Ivana Pavla II. Kada je kazao, ovdje povijest nije šutila. Svakako to možemo podvući u cijelom ovom razgovoru, okružuje nas ta baština o kojoj treba upravo zbog tih novih generacija što više govoriti i objašnjavati što nas to okružuje u našoj svakodnevnici. Pa sada, naravno, potvrda ove izjave, ali i datumi koji slijede. Da, povijest zaista nije šutjela. Nakon, zapravo, ajmo reći tako, raspada Salone, nakon što ona lagano postaje ruševina, tada se zapravo formira i zajednica unutar Dioklecijanove palače nekadašnje, formira se i sa par stoljeća kasnije, upravo se nad nekadašnjom Salonom formira zapravo ona jezgra Trpimirove kneževine, gdje se na posjetku cijela ta baština i ona literarna baština opet ogleda u kamenu i kasnije imamo i Gospin otok, imamo krunidbenu baziliku hrvatskog kralja Zvonimira, na Gospinu otoku imamo i grobove hrvatskih kraljeva, zasigurno kraljice Jelene. Tako da povijest doista nije šutjela i kroz naša vodstva nikako neće prestati šutiti, ali što se tiče daljnjih planova, dakle, buduće putovanje se odvija 15. travnja, to je u subotu, i 6. svibnja, to je za plan puta zapravo za vjeroučitelje, tako da ovim putem ih pozivam također da se jave preko naših službenih mail stranica. Da, što drugo dodati nego vidimo se 15. travnja na terenu. Hvala na pozivu i naravno hvala na gostovanju u emisiji Osvrt. Hvala vam. Hvala vam.
Čekspert, Kralja Zvonimira 103. Najmodernija radnja specijalizirana za izradu ključeva za stan, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ Ekspert, izrada ključa prema bravi, adaptacija brave prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master, više brava na isti ključ. Ključ Ekspert. Prvi odabir za najam vozila. Nova Rent-a-car. Normalan protok krvi kroz vene odvija se pomoću kontrakcije mišića, a vene su opremljene posebnim zaliscima koji osiguravaju protok krvi samo u jednom smjeru. Bilo koji pritisak ili utjecaj na zaliske poput nošenja tvrde obuće koja izaziva venski stres, dugotrajnog sjedenja ili stajanja, prekomjerna težina i slično, može dovesti do pojave proširenih vena. Jedan od glavnih uzroka nastanka proširenih vena je korištenje nenamjenske obuće. Iz tog razloga tvrtka Dr. Luigi proizvela je John za amortizaciju venskog stresa, koji spriječava nastanak proširenih vena na donjim ekstremitetima i omogućava nesmetan rad venskih zalisaka pri hodanju i stajanju. Voda s kisikom. Snaga prirode. Uf. Poštovani gledatelji, u nastavku pogledajte rubriku Sidney Klaustra. Intervju vodi kolega Josip Milković. Dobar večer, dragi prijatelji. Tijekom 90. godina prošlog stoljeća, hrvatski branitelji stali su u obrani lijepe naše domovine od agresora. Nažalost, domovinski rat sa sobom je donio gubitke brojnih života. Neki hrvatski branitelji još uvijek se vode kao nestali. Pretrpljena je velika materijalna imovinska šteta, a svakako jedna od posljedica je narušeno tjelesno zdravlje hrvatskih branitelja. Ministarstvo hrvatskih branitelja otvorilo je 5 veteranskih centara kako bi pomoglo hrvatskim braniteljima. Pozdravljam večeras u studiju voditelja veteranskog centra u Sinju, gospodina Igora Vidalinu. Gospodine Igor, dobro večer i dobro nam došli. Dobro večer Josipe, hvala lijepo na pozivu, lijep pozdrav tebi i gledateljicama i gledateljima televizije Jadran. Evo za početak, koliko znači ovo otvaranje veteranskog centra u Alkarskom gradu Sinju za hrvatske branitelje i za grad Sinj? Pa evo, to ste uvodno spomenuli, Sinjska podružnica veteranskog centra, druga je osnovana podružnica i otvorena podružnica u Republici Hrvatskoj. Otvorena je svečano 28. siječnja, prije evo, punih mjesec dana, i tada se zapravo pokazalo da je zapravo i danas da je to odraz poštovanja i zahvale Hrvatske države prema braniteljima s područja Sinja i Cetinskog kraja. Jer kako ste to i kazali, stvarno sinjsko i cetinsko područje pretrpilo je značajna razaranja i žrtvu u domovinskom ratu. Slobodno. Dakle, i na samom otvaranju osjetila se jedna snažna emocija, jedno zadovoljstvo i kažem, svi pozitivni dojmovi hrvatskih branitelja su bili sa te svečanosti, a naravno i ta sama svečanost je protekla jako ugodno, lijepo, a ti dodani učinci centra, kažem, osjećaju se evo, svih ovih sad dana od kada centar radi. Evo, već radite nešto više od mjesec dana. Možete li reći koliko to znači za cetinski kraj, koliko znači, jeste popunili sve kadrove koji su bili planirani što se tiče zaposlenja adekvatnog specijaliziranog osoblja? Da, dakle po sistematizaciji u centru, veteranskom centru Sinju predviđeno je planirano zapošljavanje 30 osoba. Trenutno imamo popunjeno zapravo 27 osoba. Za preostala tri radna mjesta očekuju se natječaji koji bi vrlo skoro trebali biti raspisani. Uz 27 zaposlenika koji trenutno radni, u centru su
kroz takozvanu outsource službu, vanjske suradnike, imamo još zaposlene i spremačice, kuhinju i zaštitare i dakle dolazimo do brojke od 60 zaposlenih trenutno u Veteranskom centru Sinj, što je posebno važno za Sinj i Cetinski kraj, kojih znamo kao i druga područja Dalmatinske Zagore, sve više bilježi odlazak mladih u inozemstvo i tako da je ovo jedna snažna prigoda za Sinj, jedna razvojna i kohezijska uloga koji Veteranski centar nudi gradu Sinju, ali cijeloj Splitsko-dalmatinskoj županiji. Kojim se korisnicima je rad Veteranskog centra namijenjen i kakvu svoju pomoć tamo mogu dobiti, kakvi se oblik pomoć? Korisnici definirao je statut naše ustanove i dakle to su hrvatski ratni vojni invalidi iz Domovinskog rata, hrvatske braniteljice i branitelji, članovi obitelji umrlog, poginulog i nestalog hrvatskog branitelja, drugi stradalnici Domovinskog rata, civilne žrtve isto Domovinskog rata, a također i policajci, vojne osobe koje su nastradale u obavljanju svoje službe. Također i po statutu moguće je postoji suradnja sa stranim veteranima sukladno međunarodnim državnim sporazumima. Kakvu se pomoć korisnici mogu dobiti? Da. U centru, kako je to i planirano, kažem, našim aktima, imamo jedan multidisciplinarni tim raznih stručnjaka, raznih profila i dakle imamo psihologa, imamo socijalne radnike, radne terapeute, kineziologe, fizioterapeute te medicinsko osoblje. I kažem, cilj je bio da se na jednom mjestu pruži jedna potpuna i sveobuhvatna pomoć, skrb, njega, rekreacija za hrvatske branitelje, kako bi oni, kažem, dok koriste naše usluge, kažem, poboljšali svoje zdravstveno stanje, psihofizičko stanje i u konačnici, kažem, promijenili malo način života, a što bi sve utjecalo na pozitivne pomake i pozitivni, zapravo, poboljšalo njihovo životno zdravlje. Ne samo za tjelesno zdravlje, nego evo u Sinju također postoji svetište Čudotvorne Gospe Sinjske, tako da je i duhovna pomoć osigurana da govornica. A i u samom centru, kažem, uz mnoge terapijske prostore imamo i malu kapelicu, ali kako ste i kazali, blizina našeg svetišta Čudotvorne Gospe Sinjske je i našim korisnicima jako važna. Često odlaze i u samostan i u svetište, a isto tako uz ove terapije koje se svakodnevno provode, naši korisnici obilaze lokalne znamenitosti i grada Sinja, posjećuju muzej Alke, spomenuto svetište, ali isto tako, evo, kažem, za njih organiziramo izlet u Međugorje, u svetište Kraljice Mira, jer kako ste kazali, duhovno osnaživanje i briga o duhovnom zdravlju je svakako važno i to korisnicima našim koji dolaze u Sinj svakako je od koristi. Hrvatski branitelji su aktivni u društvu i danas kroz rad razno raznih udruga potpomažu društvu i na tome smo im neizmjerno zahvalni. No, također u Hrvatskoj je zastupljeno i ima i raznih problema pored zdravstvenih teškoća, također je zastupljena velika stopa konzumira alkohola i svega, tako da svako, ne samo branitelji, mogu potražiti ovu bitnu socijalnu, psihološku pomoć koja je jedno oblik mentalnog zdravlja, preventivno djelovati. Također se može pomoći svima. Kako ste kazali, hrvatski branitelji nakon Domovinskog rata, koji su doživjeli velike traume, danas također imaju problema, susreću se i sa socijalnom isključenosti, nezaposlenosti, problemi su tu sa PTSP-om, siromaštvo, niz tih stvari koje zapravo, zbog kojih su se osnovale ustanove Veteranski centar i, kažem, upravo je ministarstvo po uzoru, naše ministarstvo po uzoru na države SAD i Izrael, ali jedan pilot projekt koji provodi Hrvatska država već u Lipiku 5 godina, odlučilo da se na jednom mjestu, dakle, pruži jedna sveobuhvatna i potpuna pomoć hrvatskim braniteljima kroz vid ovakvih ustanova. I zapravo kroz ovaj sustav naših ustanova veteranskih centara, cilj je rasteretiti postojeći sustav psihosocijalne pomoći i omogućiti, kažem, braniteljima jednu potpunu i kvalitetnu skrb na jednom mjestu. Jasno. Obuhvaćate, pružate podršku svima, znači najtežim oblicima invaliditeta, ovi kome je potrebna palijativna skrb, 24 sata na njega. Dakle, mi u centru provodimo, imamo nekoliko programa, to je program smještaja, gdje naši korisnici, hrvatski branitelji, dolaze na smještaj u trajanju 20 dana, gdje su
24 sata na dan, tih 20 dana uključeni u razne programe, a također imamo za lokalnu populaciju hrvatskih branitelja program boravka, gdje oni nisu na noćenju, ali dolaze i kroz to radno vrijeme od 7 do 19 sati uveče, također imaju pravo koristiti sve mogućnosti i terapije našeg centra. Napominjem da u centru mi imamo u prostoru veteranskog centra u Sinju, to je prostor površine 4774 metra četvornog, kapacitet je 130 ležajeva, 72 sobe i po planu je predviđeno godišnje da 2500 ljudi može proći koristiti usluge centra. Također, kažem, uz radne terapije imamo i edukacijske dvorane, imamo spomenutu kapelicu, prostor kafe bara, restorana, izložbeni prostor, knjižnicu, terapijski bazen, prostor za fizioterapiju sa najmodernijim uređajima. Kažem tako da je tu stvarno jedan niz i sklop mogućnosti da hrvatski branitelji koji tu dođu stvarno odrade jedne kvalitetne rehabilitacije i da se u centru osjećaju ugodno. Također imamo i nekakve vanjske sadržaje i šetnicu, zelenilo, boćalište, terene za mali nogomet, košarku. Stvarno, kažem, jedan objekt u koji je država, Vlada Republike Hrvatske, ministarstvo uložilo evo, s opremom preko 70 milijuna kuna. Sve je to u korist života hrvatskih branitelja. Surađujete i sa drugim braniteljskim centrima, gdje se mogu gledatelji naši javiti, postaje dostupne informacije? Pa, ustanova Veteranski centar, naše ravnateljstvo u Zagrebu, jedna podružnica postoji u Šibeniku, Sinj je drugi otvoren, do kraja godine se očekuje otvorenje Daruvara i Petrinje i naravno imamo našu internet stranicu www.veteranskicentar.hr gdje su dostupne sve informacije, sadržaje, rehabilitacije, programi, sve ono zapravo što je važno da se dobiju potpuna informacija na koji način podnijeti zahtjev i koristiti usluge ustanove Veteranski centar. Evo ja vam zahvaljujem na vrijednim informacijama. Toliko od nas za večeras. Hrvatski branitelji imaju se gdje obratiti, gdje potražiti pomoć, i evo neizmjerno u svoje osobno ime i u ime redakcije TV Jadrana i u ime svih ovih mladih generacija koje dolaze nakon 90. godina smo neizmjerno jedno veliko hvala hrvatskim braniteljima na žrtve koji su podnijeli u Domovinskom ratu i na svemu dobru što rade da kako bi očuvali ove vrijednosti, istinske vrijednosti u lijepoj našoj domovini i evo pozdrav svim hrvatskim braniteljima ma gdje bili. Poštovani gledatelji, u nastavku slijedi rubrika i Medija Sres. Grad Trogir s ponosom ističe financiranje usluga za starije sugrađane. Naime, umirovljenici su kroz Centar socijalne inkluzije dobili vježbanje, fizioterapiju, ugodno društvo, nove prijatelje, ali i korisne radionice, koje bi se u nastavku mogle dotaknuti i sve prisutnijeg digitalnog svijeta. Naravno, o cjeloživotnom se obrazovanju nikada nije više govorilo. S druge strane, umirovljenike zanima i kako diše njihovo mjesto stanovanja. Hrvatska stranka umirovljenika, posebno u susret izbora za vijeća mjesnih odbora grada Trogira, tvrdi da je poželjno vidjeti uređenu infrastrukturu. Pošto dolazim iz te sredine umirovljenika, naši ljudi koji se angažiraju u rad mjesnih odbora grada Trogira zalagat će se za jednu bolju kvalitetu života kao što su i do sada radili, a to je za umirovljenike pitanje šetnica, pitanje infrastrukture, dakle samih ulica, pitanje rasvjete tih ulica i sve ono što obuhvaća bolju kvalitetu života, mi ćemo se zajedno sa koalicijskim partnerima zalagati da se sve to prihvati i da svi uživamo u življenju u gradu Trogiru. I kroz društvene projekte, političke angažmane, 65 plus generacija nastojat će pokazati da nije na margini, već i tekako uključena u proces oblikovanja kvalitetne društvene sredine. Poštovani gledatelji, toliko od nas u današnjem izdanju emisije Osvrt. Do sljedeće emisije, lijep pozdrav!